Lijep pozdrav, dobrodošli na gimnastičku gimnaziju. U ovom videu pokazat ću vam kako naučiti salto nazad. Dakle, salto nazad je jedan od najpopularnijih elemenata u gimnastici i zapravo jedan od najosnovnijih, kao što je bilo slučaj kod salta naprijed, koji je početak i osnova za akrobatiku prema naprijed, tako i salto nazad priprema i osnovni element za akrobatiku prema nazad. Naravno, salto nazad se radi na parteru, primarno može se raditi s mjesta ili se može raditi iz rondata. Naravno, iz rondata se već priprema za akrobatiku i to je već početak akrobatike. I tu imamo zapravo malo više inercije i malo je lakše napraviti, ali najosnovnija verzija je zapravo salto nazad s mjesta. Tako da prvi korak u učenju salta nazad je zapravo kolut nazad. Da, jer kolut nazad zapravo radi istu rotaciju i isti položaj tijela kao u saltu, jer zapravo tijelo se okreće na jednak način kao u saltu. Naravno, u kolutu smo na podu, u saltu smo u zraku, ali okret je jednak, tako da se pripremaš za onu rotaciju koju ćeš raditi u saltu. Drugi korak je naravno skok i zapravo bacanje na leđa, dakle treba složiti malo više strunjače. Početni položaj je naravno iz uzručenja, ide zamah rukama nazad i onda povlačenje rukama u zrak i nazad na leđa. Naravno, prvo je važno otići u zrak, a tek onda povući rukama iza sebe i otići na leđa. Idući korak je skok i kolut nazad, jer zapravo učiš se skočiti u zrak i tek kada dođeš u zrak, povući koljena i napraviti kolut nazad. Nakon toga zapravo staviš strunjaču i preko strunjače zapravo radiš istu tu rotaciju, ali ćeš ovaj puta imati s druge strane normalnu visinu s koje si skočio i tako ćeš zapravo napraviti salto nazad preko strunjače. Dakle, strunjača će ti pomoći da se malo pridržiš i okreneš da se naučiš rotaciji i da vježbaš odmah i doskok. Naravno, posljednji korak probijanje leda i zapravo prvi pokušaj. Dakle, to možeš raditi ili uz asistenciju ili sam. Napraviš, jednostavno trebaš se baciti, već znaš kako izgleda put. Naravno, nikad ne smiješ zaboraviti da povučeš rukama u zrak. Dakle, jako je važno rukama povući u zrak, ne vući glavom nazad, nego ići ravno u zrak i onda tek dići koljena i odraditi brzu rotaciju i naravno čvrst doskok. I nakon toga ostaje vježba i vježba i vježba i naravno uživanje u tom saltu. Dakle, što više vježbaš, bit ćeš bolji. Jednostavno zapravo igraj se i uživaj u saltu nazad. Ja se nadam da ovaj video bio koristan. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Vidimo se opet u sljedećem videu.